ja eventualno bih ako njega eliminišete. Znaš da ja sto godina ja nisam pojma šta to zapravo znači. <laughs> Meni je to bilo kao super, ono odlično ime za album i kao strava i onda mi neko rekao, e, kao i kao drugi album, te iste jebanje. Peta, definitivno. Peta, ja kao, kako jebanje, znaš, ja kažem, aha, ja eventualno bih ako njega eliminišete, rekao, je. Znaš, a te, taj debi. kojeg je trebalo emi, a, eliminisati je bio Milošević. Tako je, da, da, da. A hteli smo da se živi album da se zove kako eliminisati nju ako njega eliminišemo. Ja. bi bilo jebanje i kenjanje. Da, da, da. A zna si ko je ona. Da, da, zna se, sve se zna, sve se zna. za koga ste objavili taj drugi album? PGP. PG, idemo u PGP. je Ja izašem na terasu kod PC se u Makedanskoj i ovako pozdravio ljude na ulici, jes da niko nije gledao gore, ali ja sam svoju... Obavezu je <laughs> izvršio. I si... Ovi kao, znaš, kao stalo se sa klanicom u neku ruku i kao proglase, sad smo mi ono neki, ono. A to pa jeste, to je da i to i sve. E. Da, On je bio i, samo tri mjeseca. I proglase, proglase, proglase ovaj, godinu kulture. I sad ćemo mi kulturno... Ja, jebote, Čović je tad bio ovdje, da, da Čović je bio, je spe. I stave Pecu Popovića da bude direktor PGPA dva mjeseca čak mislim, maksimalno tri. Ne više od tri. I, I, ovaj, I ovaj napravi, ja mislim da su deset loših muzičara program. Ka dva možda? Ne znam. Uglavnom nas pet bendova je negde uh, je imalo ugovore. Wow. E sad ne znam što je od toga realizovano. Nas su delimično, nas su objavili. <laughs> mi nas pet bendova, ti normalno. <laughs> Reklo sam obojeni program. Ma kakav program, taj nije, nije vidio PGP na slici. Pa možda nisu realizovali, o tome ti pričam. Ovaj, hteo, ideja mu je bila da nas ubaci kao trojanske konje u... Jer ovi moraju da ti štampaju tiraž, moraju da te puste reklame na svim medijima, nacionalne frekvencije su tada ono imali, jel samo, ja mislim znači da su samo oni imali nacionalnu frekvenciju. Da, da da nije bilo ovaj... čekaj ovaj... sve se ruši da, iznutra da da, da, ja da, da, ne da. Ne znam, je li pink imao tada ne, verujem. Nemam po... ja ne mogu se setiti beka je, je televizija tad bila a dobro anyway. ne mogu se setim da sad. uglavnom on, nje... Palma njegov, je bila je njegova ideja malci. ta bila ne. i ovaj mi smo snimili album i izdali ga i oni su oštampali taj probitni tiraž i stali Mm. prvo su nam bio? Ne znam. I ploče za radio stanice. Ploče za radio stanice. Znaš, da sad 220 euro neki ali bez jedne ploču. pesme. Ne, su... bez snajke. Da, snajku su to odmah pala cenzura. Realno nisu ispoštovali ono ostatke, nije štampan CD, ni naš samo su kasetni tiraž, ono prvi, naprimjer, soma ili dva soma. Mm. I to je bilo to. Pose Valderama na prvih 25. I ovaj. Wow. Da i imaš još jednu zanimljivost ovaj je Nama i sa prvim albumom uh, Nama su pirati uradili posao. Mi da smo išli ono kao to start to day Records je ono, ne bi kurca ono. Stvari tu je uz, ne, Nego su nego su krenuli tada pirati taj manjak ono muzike da kažeš ovaj mm. uh, i uh, su nadoknadili pirati koji su prodavali jel, te njihove njihova izdanja. Moja I... žena dan danas ima crveni, crvenu kasetu, a naša bila plava. Da, da, da. Pa crkac, tamo se Da, pa znam Kacete, to, svi smo tu kupovali. <laughs> znači sa, i to je sad... I mi imamo, na primjer, Maori, tri soma je kao prodato i, i start to date, take it, to leave it Ja sam čuo da je, je bilo, bilo a pa ne tri soma. Ali. Tri 3, soma je bilo kao zvanično, zvanično, jedno, sami su nam ovi, pošto smo opet bili ekipa i sa ovim likovima što su pjevatisali da, i Novi Sad i Niš, ono, kažu da je bilo negde, ono, oko 15.000 pratih. Da. Ja čuo 25. A to si Savo ti. Beograd. A da, evo Kako si čuo kad smo zajedno bili, to je priča i sad ti iz godinu u godinu sa ovu uvećavaš. <laughs> da priča mi čovek. Znaš. Kako raste. A da. Znaš da inflacija da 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 inflacija vrednosti i sve u svemu oni su uradili tu posao e onda ovo što je pgp ono kao stopirao opet su pirati odradili mm. dobar deo Posla. U smislu da se kaseta prodavala i su svirke mogli se organizuju po svakom mjestu. Stvarno smo tad svirali 96. Da. kad sam ja u šup Ono što sviralo. nisu mogli ano. da skinu, to je, to je reklama koja je išla, to su morali po ugovoru. Da... Ja sećam da su ovi svi bili šokirani, neki posla, neka veća tabla, na Billy King i zajedno društvo. Jebote, jebate kao ovi sviraju na karte svuda po Srbiku, Jebote, kako to mogu kao. A znaš šta je još bilo interesantno? Kad je peca slao, teča omot ovaj, faksom, ovaj faks nije prestao ili on nije prestao da šalje, uglavnom potrošio je celu rolu faksa na naš omot. Wow. To je bilo dugačko, jedno 170 metara. <laughs> Ove, a, ali to je sad kao totalno pomešano osjećanje. naš kao, mi, to, posebno iz današnjeg google razumevanja negde muzičke industrije i kao zarađivanja lover, s jedne strane, kao ta piraterija je osakatila jako da, da, veliki broj da, da, bendova, da. jako veliki broj ono izvođača uopšte. Pritom sada ne regulisa prava, to ono, ono, tamni Ma vilajet. Da, pa to, i, to prava, se i dan to dan danas vuče ono. Ma da, to, to se vuče, to su uglavnom i sve su van sudska poravnjanja za gomilu ovih narodnjaka. Znači ono kad su se otvorile granice pa kad su otkrili da su svi ovi narodnjaci oni neki turski, grčki, melosi, pokradene pesme, sve život to su sve van sudska poravnjanja. Na, poravnanja, nas su sve. Do jednog i ti ne znaš zapravo šta se tu sve dešavalo Mi pitanje je koliko originalnih numera tu ima uopšte. Zna ali takođe su ono i sad ali pravi ono pravi autorski bendovi takođe i autori su takođe ostali sakačeni za ono ga životna primanja znaš da, za i znalazili su kako znali umil s druge strane ta ista piraterija nam je spasila kulturu da. znaš da je nismo imali govorim tu ne govorim samo muzici nego sve sve znači ono šverc brate znači to da nije bilo tih stvari mi bismo ostali neuki svi do jednog jebote znaš posebno recimo moja generacija koja je celo odrasla nema bilo kroz te 90 Znači sve što smo ikada saznali, znači ja kada bih našao sada neke svoje kolekcije ono, kaseta prvih, tu nema ni jedan jedini original. Hm. Pa da, da, da. Nema da, da, ni jedan da, original, da, da. apsolutno ni jedan original. Da, da ne govorimo o CD-ovima. Da, da, CD da ne govorimo o CD-ovima, <laughs> Wow, evo, se onog velikog upada, u, ne, da li na Zvezdari ili gdje je bilo bugarskoj fabrike bugarskih diskova? gdje je nešto 800.000 CD-ova zaplenjeno, 99.8. tako nešto, 99. 8, tako nešto. Proguglaj mare, majketi da viš, ima vest sigurno negde kada je, kada je racija upala u te, u, i, i tada je zapravo sve stalo. Uh -huh, uh -huh. Tada je sve stalo, tada je ta operacija u busljini, više nisu imali da se kupe nigde i onda došla 2000 i sve ostalo što je bilo. <clears throat> Ali kako je vama, ovaj, kakav je vaš odnos prema tome bio kad ste znali, poslije što ste imali kontakte sa tim ljudima? Pa šta da radiš? Pa ne, ali kako, kakav, je ja znaš, ne možeš ništa da urediš, ali kakav, prosto nekako ste šta, ono, pomirili se s time i koji su i ostali je ja ga Pa znaš, ono kao, uradili su ti dobru reklamu. To jeste. Pa ne, kao, mislim, tada ti ugovori koji su potpisivani, ili čak nisu ni potpisivani, to su katastrofa ugovori. To se stvarno nije razmišljalo o tim stvarima, hmm. bar ne u okviru ovog benda. Da. Mislim, i to sad, nažalost, Na. uče posljedice Na, nažalost. Da. Vuče posljedice i dana za neke stvari, ovaj, da ne ulazimo sad u to, u mislim ako hoćemo kad možemo, Da smo ali... mi e, autorska prava prijavili? 2005. Wow. Znači dođemo u Soko i ovi kažu, koji, kao, mi smo došli da prijavimo ono kao, pa ne znamo koja je procedura, pa šta je, pa mi imamo četiri albuma. Kao i zove band Atheist Rap. A vi ste ti. Znaš, <laughs> ja tip napravili listing i ono sad stoji neka cifra. A, Pa vi ste baš dobru kintu zduvali. Wow, to <laughs> Sva su... pojavljivanja po medijima, sve ono, pa inflacije, devalvacije, denominacije, kurci, palci, pa kad dođeš i do toga da su isplaćivali samo za zadnje tri godine, Naš mm. ja ovaj gleda onako kao, wow. <laughs> da, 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 da. A mi smo, mi smo bili ovaj... Znači vi od Varburga niste, niste uzeli fazan. Pa, ne, do 2005. ništa. Wow. Ali je fazon ovaj što... Ovaj, to, uh, to je bio ono mislo... A, je for... hit. Čekaj, je. znaš šta je fora? Je što smo mi znali za to, ali smo mislili ako mi ne prijevimo... Niko neće da uzme. Da. <laughs> A ovi su dobijali stalno na, na ime neraspoređene kinte, stalno su dobijali na konto Ateist rap kintu. I to opet ne znam po kom osnovu. Jer niko od nas nije imao ugovor nikakav. Da se nije. ne baci! <laughs> da, da. Pa onda daju nekom. Znaš, tako da je tu, i tu je, pazi, nama je, sad pričamo o piratima, pa nama je država bila pirat, jebote, ono najveće. Jeste. Da, to je, da, pičuvi se sjećam se tačno jedno vrijeme postojali su ono strani pirati i to je kao negdje bilo ono, pomirili smo se s tom činjenicom. Znaš, kao kad vidiš da neko ima original strani CD, to je bilo wow, daj da vidim buklet, znaš, pa listaš, on vidi tekst, i i pesama, šta ti ja znam. Ali su se u jednom trenutku pojavili domaći pirati. Nije ih bilo, mm -hmm. nego to je neko prvi uradio i onda su se svi toga sjetili, onda svi su samo počeli da kopiraju i u jednom trenutku kao... Do... Znaš ko je izdo prvi CD u, u Srbiji? Prvi CD, ko? Novembar. Jesu, stvarno oni? Deguelo. Prvi CD? Znači koji je bio u studiju, ne ima i ta iskustva, pošto oni bili prvo nezavisno izdanje ovaj... Mm. U Jugoslaviji, za Zdenjka Franjića. Uh, je u Nišu, kad je napravio novembar, pošto se iz Zagreba preselio u Niš, u Beograd po Niš, i onda kad su tamo pravili, onda je rekao izdaćemo CD. CD se tek sad pojavio kao format, kaže, vidjet ćeš. Da. Iskopa neke bugare, tamo su imali štamparje, ovo ono i da se seti ono što si rekao ovaj, da, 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 ste da smo prvima. Pr prvima da. Da. Kad da. Se već, A ono naše se samo zvalo CD, ali je bilo u formatu da, na, naš, Da, naš da. se zvao kompakt disk <laughs> <laughs> da.